Nizom programa grad Lepoglava slavi svoj dan. Sinoć je tako otvorena izložba te upriličena donacija mobitela vatrogascima. Grad Lepoglava godinama ulaže u vatrogastvo, sve kako bi osigurao što veću kvalitetu rada vatrogasaca, a samim time i veći stupanj zaštite svojih građana i imovina na lepoglavskom području. Nakon nabavke novih vatrogasnih vozila, opreme za rad, grad Lepoglava otvorio je novu priču nabavkom mobitela za vatrogasce. Vatrogastvo mora biti dobro povezano na način da prilikom i njihovih aktivnosti da mogu pozvati druge vatrogasce koji su osposobljeni, a da mogu i također i preko danas interneta i drugih mreža moći također podignuti svoju sposobnost. Evo, tim dijelom smo mi u gradu donijeli odluku, tako da smo za naše sva tri vatrogasna društva, i to Lepoglavu, Kamenicu i Višnjicu, također i za zajednicu vatrogasnih društava grada Lepoglave, nabavili kako tablete, tako i mobitele. Tablete su dobili svi DVD-i, znači tri tableta, svaki po jednog, a istovremeno dobili su svi predsjednici, tajnici i zapovjednici, a naravno dobili su i operativci koji su uvijek i prvi na tom dijelu kada treba određena intervencija. Ovi mobiteli uvelike će pomoći u radu vatrogasaca. Do sad smo imali to riješeno putem privatnih telefona, s tim da je DVD Lepoglava imao isto tako uključen u VIP mrežu, ali su to bili troškovi onda samog društva. Poslije smo to, vidjeli smo da to ne funkcionira, puno novaca se trošilo i dali smo zahtjev na grad i evo grad i gradonačelnik su prepoznali to, tako da je sad u zajednicu došlo su 33 telefona. Uveliko će to olakšati komunikaciju između nas, a i velim troškovi će biti daleko, daleko manji.